jedina koja je živjela u selu. Zbog toga su me svi izazivali. Sve ostale djevojčice su nosile modernu odjeću, dok sam ja nosila stvari koje sam naslijedila od nekog. Te stvari su većinom bile vezane. Volim vesti i šiti jer mi to jedino pomaže da ne budem tužna i da ne mislim na loše stvari.